20 godina sam imala vrtoglavicu, glavobolju, zujanje ušima, bol u kičmi i obišla sam sve zdravstvene institucije. Bila sam kod svih specijalista, bila sam na raznim banjama, na raznim tretmanima i to nije imalo nekog efekta. Onda sam čula za doktora Borisa Škaricu koji se bavi kiro... Praktikom i došla sam na taj e, tretman koji je trajao dvadesetak minuta. Posle završenog tretmana e, nisam imala više tih teguba. Ovaj, jako sam se dobro osjećala, u stvari i jako se dobro osjećam sad posle toga. Nemam više ni glavobolju, ni vrtoglavicu, bolove u kičmi. E, osjećam se u redu.